Hvala svima vama što ste došli, što ste uživali skupa sa mnom. A sada za kraj, evo, u ime organizatorice ja bih zamolio da vam djeca podijele ove male plakate pa da se svi skupa s njima slikamo. I na kraju, ja bih htio da svi skupa jednim pljeskom pozdravimo glavnog krivca zato što smo mi svi večeras ovdje, a to je moja draga prijateljica Carmen Cesar, koja ne želi izaći ovdje, ali ajmo je svi barem pozdraviti. Evo, ja ću sad zamoliti djecu ove plesače, pošto svirači ne mogu, da podijelit će vam papire i svi ćemo se skupa slikati. Ja iskreno ne znam što će biti s tom fotografijom, hoće li ona doći do Nore koju smo posvetili ovaj koncert, ali će sigurno doći do svih Nora ovoga svijeta. Sad ja ne znam, imamo nekog fotografa koji će to odraditi. Hvala vam lijepo, ja se nadam da će ova fotografija doći tamo gdje treba doći i hvala svima što ste sudjelovali u ovom našem humanitarnom koncertu. Hvala.